Ne mogu se smijati, ne mogu normalno izlaziti, biti među ljudima. Ja se najmanje gledam ogledala, izbjegavam, poglede izbjegavam. A u zadnje vrijeme se sve manje družim, izbjegavam bilo kakva druženja. Jednostavno su se počeli kvariti, ispadat. Išla sam i kod zubara, ali kad sam ostala bez zdravstva, jednostavno nisam više nastavila. Kao da ne vrijediš ništa. Tako se osjećaš. Katastrofalna dentalna slika život im je pretvorila u noćnu moru, no dobile su priliku ponovno se smijati. Humanitarni dentalni makeover stomatološkog centra Štimac zauvijek im je promijenio život. Očekivanja su samo da su zubi, da to lijepo i prirodno izgleda i da se napokon mogu nasmijati i družiti i uostalom da mi život može krenuti dalje, tamo gdje je stao prije nekoliko godina. Eto. Opsežni radovi koje su proveli stomatolozi donijeli su nevjerojatne rezultate. Divim se tim ljudima, njihovoj hrabrosti. Sve te godine nisu se mogli pogledati u ogledalo, a sada se pokazuju u cijelom svijetu. To je velika hrabrost. Danas nema onog termina prekasno je. Koliko god je loša situacija, bitno je samo da čovjek odluči, da dođe na pregled, da se napravi plan terapije. Koristimo doista najsuvremenije materijale i tehnologije. Upravo zbog toga da pokažemo što danas stomatologija može pružiti i mislim da će rezultat biti zaprepašćujući. Ove su se 4 dame u protekloj sezoni dentalnih makeovera potpuno transformirale. Možete li vjerovati da su ove te iste dame s početka naše priče? Nikada nisam imala ovakav osmijeh. Neprepoznatljivo. Jednostavno, to nisam ja. Vidim drugu osobu. Uopće ovo nisam ja, neko sasvim nova, mnogo ljepša. Zna se da će promjena biti velika, ali ovakva i ovako oduševljenje, to je nešto stvarno divno. Samopouzdanje veliko. Sad se osjećam ispunjeno i nekako da mogu sve. Uskoro počinje i nova sezona dentalnih makeovera. Vidjet ćemo kandidate kojima će se osmijeh, ali i život promijeniti u potpunosti. Velika nam je čast da kroz ove naše makeovere, koje već traju nekoliko godina, možemo na neki način vratiti i osmijeh, nove zube ljudima i pomoći im dalje u životu da se probijaju i budu sretni. Komentari su bili izvanredni, znači vidjeli su me sad samo moji najbliži doma, ne mogu vjerovati, djeca oduševljena, diraju zube, mama ima zube. Izaću vani, sješću na rivu i popit ću kavu i razgovarat ću s ljudima, pričat se, smijat se, povest djecu u šetnju, izaći vani, što već dugo nisam i... Ići na roditeljske sastanke. I otići na roditeljske sastanke, ponosno se smijati. Da.